Pozdrav svima, hvala što ste došli na ovu redovnu konferenciju za medije gradske vlasti koja, kao što znate, uvijek utorkom. Do sada, u ovih 9 mjeseci od kad smo u vlasti, nismo popustili, odnosno ja nisam popustio ni jednu konferenciju za medije utorkom i baš je utorkom i ova obljetnica, druga godišnjica od razornog zagrebačkog potresa. Znači da podsjetimo, tako da će većina konferencije za medije naravno biti posvećena tome. Da podsjetimo, prije 2 godine u ranim jutarnjim satima je dogodio se jedan od najtragičnijih događaja u zagrebačkoj povijesti, razorni potres od 5,5 po Richteru, u kojem je život u tragičnim okolnostima nažalost izgubila naša 15-godišnja sugrađanka Ana Marija Carević. I nakon i u samom potresu je nastala znatna materijalna šteta, čije posljedice i danas nažalost nisu sanirane niti u mnogim zgradama u ovom gradu, niti su sudbine ljudi koji su ostali bez domova za dobar dio tih ljudi riješeni. Budući da vidim da i dalje postoje neki nesporazumi oko Fonda solidarnosti, još jednom ću napomenuti da se Fond solidarnosti, odnosno sredstva Europske unije, ne mogu, odnosno ne smiju se koristiti za obnovu privatnih zgrada. Sredstva Europske unije nakon potresa prema pravilima Fonda solidarnosti se mogu koristiti samo za obnovu javnih zgrada, bilo da im je vlasnik grad Zagreb, bilo da im je vlasnik država, odnosno osnivač. Ono što još jednom bi spomenuo u tom kontekstu što smo mi kao grad Zagreb, odnosno nova vlast, napravili ovih zadnjih 9 mjeseci. Prije svega, ako govorimo o obnovi, ono što kažem primarno naša odgovornost je obnova javnih zgrada, mi smo gotovo sa 0 kuna prijavljenih projekata za obnovu javnih zgrada nakon potresa digli to na preko milijardu kuna neprijavljenih projekata, nego već ugovorenih projekata. U tom smislu očekujem, sada smo negdje imamo potrošenih novaca, znači za obnovu javnih zgrada oko 250 milijuna kuna, smo predali zahtjeve za nadoknadu sredstava od države za potrošene realizirane konstrukcijske obnove javnih zgrada. I očekujem da će taj iznos do lipnja ove godine, kada je trebao biti rok za Fond solidarnosti, biti barem na pola milijarde kuna. Znači pola milijarde kuna će barem potrošiti grad Zagreb za obnovu javnih zgrada, konkretno novca koji se može povući s Fondom solidarnosti. Budući, a taj iznos je znatno veći, dvostruko veći kad govorimo o cjelovitoj obnovi tih javnih zgrada, međutim, onu energetsku obnovu, onu drugu vrstu obnove koja ide uz konstrukcijsku obnovu, može povući iz drugih EU fondova, kao što je